Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu ICT Business TV emisiju. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Komunikacija je ključ uspjeha na svim razinama. Poznati festival kreativnosti i komunikacija i ove godine nadmašio sva očekivanja, pa je uz rekordnu posjećenost i ovom prilikom isporučio jedinstvenu festivalsku ponudu, produkciju koja se rijetko viđe na ovim prostorima i najviši nivo organizacije, te sa stilom i puno smijeha dočekao zajednicu Dana komunikacija na svoj 10. rođendan. S ukupno 163 predavača i izvođača, 123 kompanije, tvrtke i udruge partnera, pokrovitelja i prijatelja festivala, više od 70 programskih sadržaja odvijalo se na čak 7 festivalskih lokacija. Ovogodišnji dani komunikacije zaista jesu bili najveći, najljepši, najzabavniji ikada do sada, što zapravo nije tako lagan zadatak. Nama je ovo 10. godina festivala, tako da je po meni fenomenalan uspjeh da nikom nismo dosadili, da i dalje zapravo držimo i rastemo na toj našoj posebnoj energiji, a naravno i da sve veći broj ljudi koje zapravo zanima ono što ovdje mogu naučiti, a ne mogu nigdje drugdje, nam dolazi u sve većem i većem broju. Dani komunikacija svima na našem tržištu posebno su drag projekt, jer im omogućava da zapravo uče, druže se, a pritom i zabavljaju, ali ono što je isto tako najvažnije da zapravo slave najbolje od domaće kreativnosti, čemu posvećujemo zapravo iznimno, iznimno veliki dio našeg programa. Pa tako, evo, i sada ću još jednom iskoristiti priliku da čestitam svim dobitnicima nagrada i poželim da i oni budu još uspješniji iduće godine. Uz po mnogima najbolji program u ovom dijelu svijeta, ovaj tipično netipični festival obilježila su i predavanja u ponoć, predavanja na plaži, pivo poslije programa, beach after party uz zalazak sunca, spektakularna nova produkcija glavne 360 stupnjeva dvorane, rasprodane prve količine Fuck and Love mercha, nova četvrta dvorana, prvi AI asistent jednog ovakvog događanja u Hrvatskoj i čitav niz drugih neviđenih sadržaja nikada sunčanijeg izdanja Dana komunikacija. Već prije nekoliko godina je bio moment gdje smo se malo pitali ono možemo li bolje. I svake godine je strah, ono kao, ali stvarno ne možemo, gdje dalje. To je onaj neki moment gdje zaista vjeruješ ono što radiš i gdje dobivaš potvrdu od kompletnog tržišta i svih aktera na njemu s različitih nekih strana, od agencija, oglašivača, medija, svih koji su uključeni zapravo u komuniciranje i kreativnost kao takvu, da je, ponavljam, dobro to što radiš. No nekako nikada se nismo bojali, jer volimo rasti, razvijati se, volimo učiti i mislim da je velika stvar što zaista ta imena koja dolaze na dane komunikacija dovedemo u Hrvatsku, da učimo od njih direktno i da ih imamo zaista prilike, da im imamo priliku postavljati pitanja, diskutirati s njima na razne načine, od dnevnih predavanja, panela, slajdua, momenata gdje se upoznaju s njima, a ove godine čak i jednog posebnog u, evo, našoj maniri neobičnog segmenta koji se zapravo zove Midnight Session, gdje ćemo u maniri Noći muzeja zapravo prvi puta po noći pustiti naše sudionike, također ako žele doći u glavnu dvoranu i u nekakvom opuštenijem ambijentu zapravo razgovarati s nekim našim izdvojenim predavačima. Evo, ove godine imamo čast da nam zapravo u tom ponoćnom segmentu će sudjelovati čak i veliki Dan Ariely, koji naravno preko dana je održao svoje fantastično predavanje i oduševio publiku u potpunosti. Jedan od 50 najvećih živućih mislilaca na cijelom svijetu prema Bloombergu, dakle zaista pričamo o jednoj prilično impresivnoj osobi, koja je rekla da će nam doći u 12:30 ujutro u glavnu dvoranu i pustiti ljude da ga pitaju
bilo što. No limits, ništa nije zabranjeno, pitajte me sve. To je jedna od ono tih malih nekakvih momenata koji vrlo slikovito opisuju ono što zapravo dani komunikacija donose sa sobom i to neko posebno iskustvo koje svako ko dođe na ovaj festival ima i na što smo iznimno ponosni da tijekom ova tri dana u Rovinju svi zajedno super uživamo. Ovaj uzbudljivi festival još jednom pokazao da je iz krajnosti u krajnost, iz crnoga u bijelo, komunikacijsku industriju moguće istovremeno mrziti i voljeti, ali da prema njoj nikako nije moguće biti ravnodušan. Za mnoge su ključne nagrade, ali i umjetna inteligencija. Puno različitih segmenata nagrada ima zato što tržište komunikacija u stvari obuhvaća jako široko područje i naravno da moramo imati sve pokriveno. Ja uvijek kažem da su nagrade izuzetno bitne i predstavljaju jedan godišnji presjek onog najboljeg i lošijeg što se dešavalo u našoj industriji i nekako nam služe kao smjernica da možemo komparirati gdje smo u skladu sa nekakvim svjetskim trendovima ili regionalnim, što može biti bolje, gdje smo dobri, uvijek naravno može bolje. Tako da mislim da su jako vrijedan element evaluacije, kako profesionalne tako i osobne. Svaka osoba koja prijavljuje nagrade kroz taj proces same prijave još jednom prolazi tu kampanju, njezine rezultate i sve to. Znači, prijava zahtijeva neku detaljniju analizu toga, pa u stvari imamo priliku još jednom proći sve što smo napravili i kako su završile te kampanje. A onda je jako zanimljiv i onaj trenutak kada žiri ocjenjuje te kampanje i uratke i zanimljivo je to čuti i potrebno i zato uvijek nekako potičem da se dobije taj feedback od strane žirija. Mogu reći ove godine da smo po uzoru na Kanski festival unijeli i tok u program gdje će ovaj put članovi Ideje X pričati o procesu žiriranja koji je isto tako javno i mislim da će biti to jedan zanimljivi novi element za sve one koji prijavljuju radove. Pa evo, teško da može proći bilo koja konferencija ili razgovor bez da se dotaknemo te umjetne inteligencije. Ja ju za sada još uvijek vidim kao alat koji nam može pomoći u kreiranju nekakvog sadržaja. Međutim, nekako živim u uvjerenju da još uvijek sve polazi od nekakve velike ideje za koje je još uvijek bitan ljudski faktor. I nisam a priori protiv umjetne inteligencije. Smatram da ona može biti vrlo učinkovita ukoliko čovjek kao ono što iza čega, od čega sve počinje, bude znao kvalitetno upravljati njome. Još sam samo htjela što se tiče trendova, da su stvari kako su bile nekad stvarno su se zaista promijenile, zato jer imamo danas trenutni feedback od strane publike, imamo društvene mreže, jednostavno sve postaje vrlo, vrlo transparentno, brzo, jako je mala mogućnost da se obmanjuje publika i to tjera brendove da budu još bolji, što je u stvari za njih dobro i mi se svi moramo prilagoditi jednostavno tim novim vremenima koja dolaze za ispred nas. U 2024. godini ovo područje nastavlja se razvijati i proširivati svoje utjecaje na različite sfere društva i ekonomije. Povećano zanimanje za utjecaj emocija na ekonomske odluke postaje sve očitije, jer istraživanja pokazuju da emocije poput straha, radosti ili stresa mogu značajno oblikovati kako pojedinci investiraju ili troše novac. Primjena behavioralne ekonomije u javnim politikama postaje sve popularnija. Korištenje nudges ili blagih poticaja pomaže vladama i organizacijama da potaknu ljude na donošenje odluka koje su korisne za društvo, poput povećanja štednje energije, smanjenja otpada ili poboljšanja javnog zdravlja. Ovi poticaji se često koriste za promicanje zdravih stilova života i održivog ponašanja. Sve više se raspravlja o tome kako behavioralna ekonomija može pomoći u borbi protiv klimatskih promjena, potičući ljude da donose ekološki prihvatljive odluke. My latest book in English is called Misbelief.
Moja najnovija knjiga na engleskom zove se Misbelief i zapravo se radi o teorijama zavjere. Počeo sam proučavati ovu temu tijekom COVID-a, kada je puno ljudi imalo svakakva čudna uvjerenja. I ne znam za vas, ali skoro svi znaju nekoga koga ste prije 5 godina pogledali i rekli: ja i ova druga osoba, mi razumijemo svijet na isti način. I sada pogledate tu osobu i kažete nešto kao: tko su oni? Jesmo li uopće ista vrsta? Kako je moguće da gledamo svijet, potpuno isti svijet, a tumačimo ga na tako različite načine? I to je bilo pitanje koje me mučilo. Što se dogodilo? Počeo sam to analizirati. I to je najnovija knjiga. Dakle, ovo je za mene jedna od najzabrinjavajućih stvari. Znate, prije 10 godina da ste me pitali koji su najbitniji izazovi svijeta, zabluda ne bi bila jedna od njih. Ali ako me sada pitate, rekao bih da je jedan od najtežih. Možemo li riješiti vlade? Možemo li riješiti globalno zatopljenje? Možemo li riješiti još jednu pandemiju? Ne možemo, osim ako ne počnemo vjerovati informacijama, te ako nemamo zajedničko razumijevanje. Pogledajte Sjedinjene Američke Države. Sve je podijeljeno, sve je političko. Znate, problem oko nekih važnih pitanja, primjerice, možete reći da je pitanje abortusa političko, ali ako je cjepivo političko, onda sve postaje političko pitanje. I to je užasna situacija. Došli smo do trenutka u kojem ne možemo vjerovati jedni drugima i ne možemo se ni oko čega složiti. Ne možemo ići naprijed. To je nova tehnologija koja me najviše zabrinjava. Zapravo je mnogo različitih tehnologija koje stvarno imaju velik utjecaj i nadam se da se društvo mijenja. Technology, it's actually lots of different technologies that are really eating at society. Još jedan značajan razvoj u 2024. godini je integracija tehnologije i digitalnih alata u behavioralnu ekonomiju. Ti alati omogućuju detaljno praćenje i analizu ponašanja potrošača u stvarnom vremenu, pružajući tvrtkama i istraživačima dublje uvide u preferencije i navike korisnika. To pomaže tvrtkama da bolje prilagode svoje marketinške strategije i ponude proizvode prilagođene potrebama potrošača. Digitalne platforme koriste behavioralnu analitiku za personalizaciju korisničkog iskustva, što povećava angažman i lojalnost potrošača. Behavioralna ekonomija također sve više utječe na financijski sektor. Tvrtke razvijaju financijske proizvode koji koriste spoznaje iz behavioralne ekonomije kako bi pomogli korisnicima da donose bolje financijske odluke i izbjegavaju uobičajene pogreške, poput prekomjernog zaduživanja ili impulzivne potrošnje. Fintech industrija koristi ove spoznaje kako bi razvila aplikacije i alate koji pomažu korisnicima u štednji, investiranju i planiranju osobnih financija. Kad sam pisao skicu te knjige, na kraju sam imao predloženo poglavlje rješenja. Na kraju nisam napisao poglavlje o rješenjima. Napisao sam puno, nadam se, korisnog. A postoje neke stvari koje bismo mogli učiniti kao pojedinci. Mislim, na primjer, ako vidite da jedan od vaših prijatelja ili članova obitelji počinje ići niz lijevak nevjerice, stvari koje možete učiniti da im pomognete da ih uspore, vrate u stvarnost, da ne odu predaleko. Teško je. Ali mnoga rješenja nisu za pojedince. Oni su za društvo. I dok sam pisao ovu knjigu, shvatio sam da ono što trebamo učiniti jest podići taj problem tako da svi počnemo brinuti o njemu. Ali postoje stvari koje možemo riješiti. Možemo riješiti neke stvari u istini. Možemo riješiti neke stvari oko slobode govora. Moramo riješiti mnoge stvari o društvenim medijima i komunikaciji. Ali isto tako, ima još puno stvari koje moramo učiniti. Ne jednu, nego više njih, ali ih moramo sve učiniti. Ako Moran Cerf može naučiti predsjednika SAD-a kako odlučiti o lansiranju nuklearnog oružja, a riječ je o znanstveniku koji je revidirao protokol nuklearnog lansiranja, on vas definitivno može naučiti kako vaši kupci donose odluke. Stoga, doista ne čudi da ga je otac modernog marketinga Phil Kotler nazvao sljedećim liderom u marketingu. Cerfovo jedinstveno istraživanje u donošenju odluka, neuroznanosti u marketingu i vodstvu donijelo mu je svjetsko priznanje, što je rezultiralo nekim široko citiranim publikacijama koje su ga postavile na čelo neuroznanstvenih istraživanja.
So I think like most things that we invent, they have the kind of fork in the road. Mislim da većina stvari koje izmislimo imaju račvanje na putu, što bi mogla biti najbolja stvar kod toga. To će nas sve spasiti. Mislim da je to jedna od priča o kojima razmišljam. To je kao nuklearno oružje. Nuklearna tehnologija može napajati gradove i pomoći društvu energiji ili može ubiti mnogo ljudi. Kad su znanstvenici izmislili tehnologiju cijepanja atoma, nisu bili sigurni kamo će ona ići, no nisu baš ni imali udjela u izboru. U mnogim stvarima koje sada radimo imamo isto iskustvo. Gradimo nešto što bi vam moglo pomoći da manipulirate snovima. To bi se, recimo, moglo koristiti za podizanje ljudi iz kreveta kada imaju traumu ili za pružanje doživljajnih iskustava. Recimo, ako ste u invalidskim kolicima, uz pomoć te tehnologije možete hodati, možemo vas poslati na Mars. Možete dovesti svog bivšeg ljubavnika k sebi, možete činiti sve nevjerojatne stvari. Ali to lako može postati i alat za tvrtke da stavljaju oglase u vaše snove i natjeraju vas da poželite kupiti više. Recimo, određenu vrstu doručka, a kada se probudite, uopće niste svjesni da to nije vaša ideja. Smatram da su ta dva scenarija moguće u bliskoj budućnosti. I sada je na svima koji ovo sada gledaju da kažu, hej, sviđa mi se ovo mnogo više od ovoga. I ako je tako, voljen sam pomoći svijetu da ide tamo. Ili, ako ne mogu, kako da ga drugačije oblikujem? Sve stvari koje radimo u sklopu neuroznanosti imaju isti problem. Njegova fascinacija neuroznanošću započela izvođenjem sigurnosnih provjera hakiranjem banaka i državnih institucija. To je bila prekretnica za Cerfa koji veliki dio svog razumijevanja mozga i načina na koji istražuje pripisuje vremenu provedenom u hakiranju banaka, pa je odlučio početi koristiti hakerske vještine za proučavanje najzanimljivijeg trezora na svijetu, našeg mozga. Zato je danas Moran Cerf globalno poznat po svojim istraživanjima o svijesti, slobodnoj volji, donošenju odluka, neuroznanosti u marketingu i sposobnosti da nam hakira mozak pomoću najnaprednijeg neuralnog sustava za praćenje na planetu. So generally neuroscientist kind of can be categorized as two types of groups and I belong to a third one. Neuroznanstvenici se uobičajeno mogu kategorizirati u dvije grupe, a ja pripadam trećoj, sićušnoj. Dakle, ako neuroznanstvenici žele napraviti drastične promjene u mozgu, prvo moraju shvatiti što se u njemu doista događa. Ovo je prilično ekstremno. Tako smo radili uglavnom sa životinjama. Možemo otvoriti mozgove štakora i miševa i u osnovi stavljamo elektrode unutra, a onda slušamo njihov mozak. Praćenje signala mozga je najbolje što možete učiniti da biste razumjeli kako mozak radi. Kod ljudi se to baš i ne preporučuje. Dakle, ono što radimo jest da uzimamo nešto što se zove slikanje gdje pravimo virtualni mozak i stavljamo ga u stroj koji pokušava shvatiti što se događa unutra iako ga ne otvara doslovno. Primjerice, moj EEG vidi dva podsustava engleskog jezika. To su dvije kategorije između kojih se nalazim, posebna kategorija. Znanstvenici otvaraju mozgove ljudi i unutra stavljaju neuralne implantate. No, postoji tek nekoliko znanstvenika na svijetu koji to mogu učiniti. Uzeti osobu, poput nekoga iz vaše publike, otvoriti joj mozak bušilicom, staviti elektrode unutra i pratiti reakcije. Zašto mi to ne radimo s pacijentima? Spomenuti znanstvenici imaju razloga za operaciju na njihovim pacijentima i zato to mogu raditi. To je otvorilo novi put prema znanosti kojom se ljudi poput Elona Muska sada bave, a drugi ga pokušavaju pretvoriti u proizvod. Došli smo do ideje da možete uzeti ljudsko biće, staviti implantate u mozak i razumjeti njihove misli na precizan način. Svi to žele, kompanije to žele, žene i muževi to žele, inovatori to žele. To je pristup vašem mozgu. To je ono što neuroznanost trenutno radi. Svi žele tu stvar. Mislim da će u budućnosti biti trend da sve vaše uređaje zamijene implantati. Onda će drugi, povezani uređaj, obavljati razmišljanje i radnje umjesto vas. Na dobrom smo putu da to u bliskoj budućnosti ostvarimo i za mene je to najbolja stvar ikada. To je kao da nam telefon omogućuje da se povežemo s oblakom, postanemo pametniji za rješavanje problema poput raka ili klimatskih promjena, jer ćemo imati bolji mozak od svega toga.
S druge strane, tvrtke će dobiti pristup našem mozgu i odjednom možemo imati ideju za koju nismo ni znali. Jesam li stvarno želio ovu dijetalnu kolu ili mi je tu ideju usadila tvrtka? Planted the idea in my mind and I just am a pawn in this big chess game. That's the option. Društveni mediji promijenili su naše živote na razne načine, od onoga kako kupujemo, do toga kako se družimo i kako upijamo informacije. Prosječna osoba koristi 6 do 7 različitih društvenih mreža mjesečno i provede otprilike 143 minute dnevno na njima. Brendovi i trgovci također su prihvatili društvene medije kao nužnost, a očekuje se da će ukupni iznos potrošen na marketing na društvenim mrežama do kraja ove godine dosegnuti 219,8 milijardi dolara. Yeah, so fun fact for you, I actually was one of the early users of Facebook because I went to university in Boston. Zabavna činjenica za vas. Ja sam bila jedan od prvih korisnika Facebooka jer sam išla na sveučilište u Bostonu kada je Mark Zuckerberg pokrenuo Facebook. Izvorno je to bilo na Harvardu, a zatim se proširilo na sve druge bostonske škole. Stoga se osjećam kao da sam i ja stara škola društvenih medija. Sjajna stvar današnjih društvenih medija je da su svi kanali društvenih mreža pomalo drugačiji. I u pravu ste, publika je različita ovisno o kanalu. Kao da su naši roditelji sada svi na Facebooku. Definitivno su na LinkedInu. Za razliku od TikToka, mi gledamo neke od videa i neke od trendova tamo i možda ljudi određene dobi to baš i ne razumiju. Mislim da je u tome ljepota. Za bilo koje korisnika društvenih medija pronaćete platformu koja im se najviše sviđa. Ako volite kuhanje, dizajn i modu, možda biste željeli biti na Pinterestu. No, ako volite mimove i viralne plesove ili volite učiti stvari, TikTok je zapravo sjajno mjesto. I mislim da tvrtke moraju prihvatiti istu stvar. Dakle, moraju pogledati sastav kupaca, moraju pogledati sadržaj koji je tamo i odlučiti gdje ima smisla biti prisutan. Također moraju povećati napore ako će biti na svim kanalima društvenih medija. Mnogi ljudi to rade. Uzmu jednu priču i jednostavno ju objave posvuda. To stvarno više ne funkcionira, pogotovo s TikTokom. Izuzetno sam uzbuđena zbog mogućnosti s umjetnom inteligencijom, jer nešto o čemu oduvijek govorim jest da su društveni mediji svakodnevna prilika za izgradnju vašeg brenda. A za tvrtke koje se bore govoreći kako je skupo personalizirati sadržaj prema kanalima društvenih medija, to je zapravo svakodnevna prilika da doprete do svojih kupaca, da prodate svoje proizvode, da izgradite svoj brend. Tako da vidim vrijednost u tome i mislim da će umjetna inteligencija pomoći u smanjenju troškova. Mislim da trenutno to ovisi o AI alatu, ali ono što bih istaknula je činjenica da još uvijek možemo stvari održati ljudskima, bilo da se radi o ljudima ili našim proizvodima prezentiranim na ljudski način. Ako su previše dizajnirani, previše su lažni. To neće ići. To je možda previše umjetno dizajnirano i možda to neću koristiti. Daću vam primjer. Kad sam bila u Dunkin' Donutsu, puno smo radili sa šalicama za kavu i svoje šalice za kavu smo napravili kao ljudi. Dakle, pomoću umjetne inteligencije mogli ste vidjeti gdje možete uzeti neku vrstu slikovnih ili video materijala, koristiti AI i ovisno o prilici razgovarati, obavljati aktivnosti. Iz njihovih bi glava mogli izlaziti zabavni mjehurići, no tamo ste mogli vidjeti kako biste stvarno mogli početi stvarati uz više kreativnosti kako biste zadovoljili ovu potrebu za objavljivanjem jednom ili više puta dnevno na društvenim medijima. Facebook je i dalje najkorištenija platforma društvenih medija na svijetu, a slijede ga drugi lideri u industriji kao što su YouTube, Instagram i X, bivši Twitter. Ipak, kao i sve ostalo u digitalnom marketingu, društveni mediji su u stalnom rastu i promjenama. TikTok je udvostručio svoju bazu korisnika između 2020. i 2022. Nova meta platforma Threads već ima preko 130 milijuna aktivnih korisnika mjesečno, a društveni mediji nastavljaju poticati svijest o političkim i društvenim temama. Počinjemo vidjeti više upravljanja od strane samih društvenih mreža. I mislim da treba početi s osnovama. Na primjer, na YouTube-u gdje sam kreator, imam dva YouTube kanala. Jedan za posao, jedan za bloganje o putovanjima. A sada morate provjeriti jeste li koristili AI
ili koristite nerealne situacije koristeći AI. Dakle, gotovo kao nešto poput dubokog lažiranja Toma Cruisea, gdje ljudi prave te otkačene situacije koje sada radi Tom Cruise. Platforme poput YouTube-a žele to otkriti korisniku, a ja mislim da je to otkrivanje ključna stvar. Vjerujem da će i drugi kanali društvenih mreža slijediti taj primjer. Ali, ako ljudi to naprovjere, što će se dogoditi? Mislim da će oni i dalje moći pratiti sadržaj generiran umjetnom inteligencijom, što i sada možemo. Ostaje alati koji mogu reći ako je nešto napisano sa ChatGPT-om. Ista je stvar s dizajniranim slikama. Ali, da budemo pošteni, bit će to kokoš i jaje, jer svaki put kad alati dođe i uhvate se nečega, alati će biti bolje, zar ne? Dakle, živjet ćemo u ovoj kulturi u kojoj će ljudi, mislim, više ispitivati što je stvarno, a što lažno. I mislim da će to biti zanimljivo riješiti, i kao pojedinci i kao brendovi. Fake news i deep fake trenutno vidim kao problem za političke izbore, ali i za slavne osobe. Mislim da će mjesta na koje ljudi uvijek idu biti pokusni kunići, mjesta i događaji gdje postoji najveća vrsta rizika, ovisno o ishodu, ili, kao i slavne osobe, zbog svoje razine slave. Kao za Toma Cruisea, za kojeg mislim da je možda uživao u tome, ali je teško jer ljudi toliko ulažu u svoju reputaciju, nešto stvarno skandalozno bi im moglo naštetiti. Čak i ako razjasne da postoji rizik da se možda neće vratiti s toga. Tako da mislim da smo s ovim samo na vrhu ledenog brijega. Još nismo vidjeli duboku lažnu krizu velikog brenda, ali stvarno me zanima kada će se to dogoditi i kako će se to rješavati. Mislim da ćemo tek vidjeti kako se inovacije događaju velikom brzinom. Trenutno pomno pratim što se događa s TikTokom u Sjedinjenim Državama, jer mislim da puno kreativnosti i trendova potječe iz TikToka. Ali očito vlade imaju pravo postavljati pitanje je li TikTok siguran za ljude. I stvarno me zanima vidjeti kakva su tamo pravila i propisi i ima li to utjecaja primjerice na Europsku uniju i druge zemlje. No, bez obzira na TikTok, ono što ćemo i dalje vidjeti su ogromne količine inovacija na društvenim medijima. Ljudi svaki dan provode nevjerojatne količine vremena na društvenim mrežama. Proizvodi se više sadržaja nego ikada prije, a društvene mreže su mjesta na koje možemo podijeliti svoje misli, shvaćanja, svoju kreativnost i sve to u stvarnom vremenu. I vidim da se to nastavlja razvijati na prekrasne načine i da sve više ljudi zapravo gradi život oko toga da budu kreatori. Poštovani gledatelji, to bilo sve u još jednoj ICT Business TV emisiji. Hvala i doviđenja.